Belorusija će nuklearno oružje iskoristiti jedino za odbranu, izjavio je beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko u razgovoru sa predstavnicima medija u Minsku. On je potvrdio da su nuklearne bojeve glave stigle u Belorusiju i da nisu transportovane drumskim putem. Nalaze se pod pouzdanom zaštitom, dodao je šef države. Prema njegovim rečima, to oružje predviđeno je isključivo u odbrambene svrhe. Ne dirajte nas i zaboravite na nuklearno oružje, ali ako izvršite agresiju na Belorusiju, odgovor će biti trenutan. Ciljevi su odrađeni, rekao je predsjednik. Lukašenko je dodao da će se Belorusija savjetovati sa Rusijom po pitanju primjene nuklearnog oružja. Čak i da Rusija odluči da to uradi, siguran sam da bi se posavjetovala sa svojim najbližim susjedom. Zato ne brinite što se tiče primjene, ne namjeravamo da napademo ni Sjedinjene Američke Države, ni Njemačku, ni Veliku Britaniju. Uopšte ne namjeravamo nikoga da napadamo pomoću nuklearnog oružja, istakao je Lukašenko.